Danas vam donosim jednu bombu o mogućem povratku koji bi mogao uzburkati tribine Poljuda ovog zimskog perioda. Tko je spreman vratiti se među bijele? Držite se jer u zraku je napetost i odmah ćete saznati. Ali prije nego to učinite, ako se već niste pretplatili na kanal, nemojte gubiti vrijeme. Pretplatite se i pritisnite zvono da ne propustite nijednu novost o svom voljenom Hajduku. Sada se pripremite, jer vijesti su vruće. Je li Nikola Kalinić spreman krenuti natrag i zablistati na Poljudu? Pitanje je još otvoreno, ali pozitivni znakovi se gomilaju više nego golovi na klasičnom derbiju. Već je bila priča između trenera Mislava Karoglana i samo Kalinića, a što mogu reći je da su želje usklađene. I pogledajte, nije to mala stvar. Karoglan je objavio vijest, svi smo u iščekivanju, a Nikola se priprema za pripreme. Ako mu zdravlje dopusti, pridružit će se zimskim treninzima. Zar to ne ubrzava srce navijača više nego brza akcija Hajduka? A što kažu stručnjaci? Nikica Jelavić, bivši napadač Hajduka, dao je svoje mišljenje i rekao da, ako je Kalinić u formi, to može biti prednost koja nam treba za osvajanje naslova. I nije to bilo koji igrač, zar ne? HNL nema igrača tog kalibra, a ni Hajduk. To je zlato, nema sumnje. Ali pričekaj malo, strastvena navijačko društvo. Jelavić je također bacio hladan tuš na uzbuđenje. Rekao je da nije jednostavno vratiti se nakon 6 mjeseci izvan treninga, pogotovo za igrača koji uskoro slavi 36. rođendan u siječnju. Oporavak je sporiji, a bilo koja ozljeda veliki problem. Ali kako se suočiti s tim izazovom? Odgovor može ležati u Kalinićevom iskustvu. On želi vratiti se ne samo da bi se vratio, već i da ostavi svoj trag, pruži značajan doprinos. I pogledajte, ako je vjerovati onome što Jelavić ima na umu, Kalinić je još uvijek onaj klasični napadač iz dobrih starih vremena. Nemojte očekivati da će se vratiti kao da je upravo izašao iz vremenske mašine, ali kvalitete su tu, spremne zasjati. I kako, navijači Hajduka Split, što mislite o ovom nadolazećem povratku? Hoće li se Kalinića vratiti sletjeti, praveći razliku na terenu? Vrijeme će pokazati, ali do tada, ne zaboravite ostaviti like, podijeliti s ekipom i komentirati ispod što očekujete od ovog mogućeg povratka. I naravno, ako još niste pretplaćeni, već znate što trebate učiniti, zar ne? Pretplatite se i pritisnite zvono da ne propustite nijedan trenutak ove uzbudljive nogometne priče.